Zdravo svima i u današnjem tutorialu ću vam pokazati kako da skinete neki video sa Facebooka. Naprimjer, vidite neki video koji ljudi postaju na Facebooku, smiješan, kao i sad bi vi željeli da ga skinete. Prvo nađete taj klip, evo ovdje na ovoj stranici imate dosta nekih smiješnih klipova. Uđem na, ne ovako, čekaj, stani, ne. Ovdje, i ovaj link ovdje gore, idete copy. I ovdje paste na ovom sajtu, stavit ću link dole u opisu klipa, idete download i video bi trebalo da počne da se skida, evo sad nešto loading. Idete desni klik, sačuvaj vezu kao i evo sad treba početi da skida. Da, idete ovdje save i evo, to je bilo to. Stvarno lako, mislim. Nisam ni ja znao, pa sam naučio, eto. Sad možete i vi. Vidimo se.